Europski parlamentarci nasuprot otočanima. Dvosatna konferencija Otoci i kohezijska politika bila je prekratka da bi se iznijeli svi problemi koje muče Europljane koji ne žive na kontinentu. Prijavljivanje turista eventualno ili sada to svi dokumenti idu preko interneta ili bilo što, to je naravno jednostavno nemoguće. Prije mjesec dana prihvaćena je rezolucija o europskim otocima. U njoj se od Europske komisije traži da se u budućim prijedlozima zakona uzmu u obzir uvjeti života na otoku. Prometna povezanost s kopnom, depopulacija, loša dostupnost zdravstvene skrbi, pa sve do visokih životnih troškova. Možemo reći koju riječ i možda nas se čuje. Znači, a po ovom broju danas ljudi postoji velika zainteresiranost. Promjena je nužna. Punih 37 godina u Europskom parlamentu nije donesen ni jedan zakon koji bi se ticao otoka. Među skupina za mora, rijeke, otoke i priobalna područja pokušava to promijeniti. Not only connectivity, but losing young people who don't see a future for the islands, maybe because of infrastructure that's missing and so on. So really we should concentrate on islands as much as possible, not only on tourism, but as well as on other things. No, ovo je tek početak. Novu, doista europsku regulativu koja će prepoznati važnost otoka i onih udaljenijih područja Europske unije, ali jednako tako i trebaju nacionalna zakonodavstva, odnosno nacionalne politike, svojim, naravno, zakonima sebe dovesti u poziciju da mogu buduća sredstva u europskim fondovima koristiti. U Europi na otocima živi 15 milijuna ljudi. Njihov glas nije se mnogo puta čuo, ali sad se pokušava izvršiti pritisak na Europsku komisiju kako bi se zaštitili prirodne ljepote i turizam, ali postiglo i ono najvažnije, da se stvore uvjeti u kojima bi otočani ostali na svojem otoku.